bolje razumijevanje prirode sunčeve energije. Umbra mjesečeve sjene najprije će proći preko otoka Havaji, a zatim preko Meksika i Brazila. Srpnja sve bliže, a u Meksiku raste blagdansko raspoloženje. Tisuće profesionalnih i amaterskih astronoma slile su se ovamo iz svih krajeva svijeta. Ovdje će potpuna pomrčina potrajati gotovo 7 minuta. Sunčeva piramida starih Azteka u blizini glavnog grada Meksika bila je od 4. do 7. stoljeća središte indijanskog kulta sunca. Azteci su od svojih predaka naslijedili fanatično obožavanje sunca, no proučavali su ga i sami. Razvili su veoma točan sustav astronomskog promatranja. Crno je sunce, u njima tijekom potpune pomrčine budilo strah, prikazan i na njihovu sunčanom kalendaru. U sljedećem krugu 4 božanstva predstavljaju 4 prirodne katastrofe. Tajfun, erupciju vulkana, poplavu i pomrčinu u obliku jaguara, boga sunca. Jer za Azteke pomrčina je bila užasna i neobjašnjiva katastrofa koja je u njima budila strah. Crno sunce koje se prije sat i 20 minuta nalazilo iznad otoka Havaji, sada putuje iznad Meksika, od sjevera prema jugu, od zapada k istoku. Vjerojatno nikada za svoga postojanja Azteci nisu doživjeli ovako dugu pomrčinu sunca. U Meksiku je 12 sati, 1 minuta i 3 sekunde. Pruživši nam jedinstvenu priliku da trenutak gledamo skrivenu sunčevu ljepotu. Roša, kako se izračunava, odnosno kako se predviđa pomrčina? Pa predviđanje pomrčina zapravo se svodi na to koliko dobro poznajemo gibanje mjeseca i gibanje zemlje oko sunca. Za gibanje u zemlji oko sunca možemo reći da je dosta pravilno i da nema nekih velikih odstupanja. A
ali kada bi izdvajali svemirsko tijelo koje se najsloženije giba, to je mjesec. I sad tek početkom ovog stoljeća ili tek prije par stoljeća nakon razvoja Newtonove mehanike bili su znanstvenici u mogućnosti znati točno predvidjeti položaj mjeseca. Tako da ilustracije radi, recimo da bi dobili točan položaj mjeseca, vi morate uzeti u obzir oko 2000 korekcionih članova